Od danas je otvoren drugi natječaj za podnošenje prijava za dodjelu sredstava iz SAPARD programa. Na prošlom natječaju nijedan kandidat iz Vukovarsko-srijemske županije nije prošao. Jesu li kriteriji doista bili toliko visoki i nosili drugi natječaj povoljnije uvjete? Pitamo se večeras u Žarištu. Dobro vam večer, dobro nam došli poštovani gledatelji. Ostanite s nama do kraja emisije. Evo vaših i naših večerašnjih gostiju. S nama u studiju su gospodin Mladen Pavić, glasnogovornik Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodnog gospodarstva. Dobro vam večer, gospodine Paviću, dobro nam došli. Dobro večer vama, dobro večer vašim gledateljima. S nama je gospodin Mario Bušić, savjetnik za poduzetništvo u poljoprivredi, dolazi nam iz Lede, iz Vinkovaca i član je SAPARD tima za Vukovarsko-srijemsku županiju. Dobro večer i vama, dobro došli. Dobro večer vašim gledateljima. Pozdravljamo gospodina Marka Mrkalja, zamjenika direktora Centra za tehnološki razvoj iz Slavonskog Broda. Dobro večer i vama, dobro došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima i hvala na pozivu. I s nama je gospodin Stjepan Jozić, vlasnik peradarske farme iz Slavonskog Kobaša, jedini Slavonac koji je u prvom natječaju, evo, prošao, dakle, zahtjev za SAPARD program i sredstva su vaša bila upravo takva kakva su trebala biti. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodo, želim da se ugodno osjećate u našem studiju. Prije nego što krenemo na večerašnju temu, gospodine Paviću, iskoristit ćemo vašu nazočnost s obzirom na sve ovo što se događalo vezano u svinjsku kugu u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Kakva je zadnja slika? Pa evo, situacija se u posljednjih 5-6 dana, možemo reći, gotovo stabilizirala, da nemamo od jučer dva slučaja sumnje na području otoka. Mogli bi reći da je situacija bolja od očekivanog u odnosu na sve ono što smo imali u proteklih, uzmimo, 3 tjedna. Tako da za sada ova dva slučaja koje ćemo znati sutra što će biti s njima, situacija je dosta dobra. Recite, koje su mjere još na snazi? Pa ono što je bitno napomenuti, za cijelu državu još uvijek prijedi zabrana prometa svinja, izuzevši, dakle, velike sustave koje imaju visoke biosigurnosne mjere. To je možda trenutno najznačajnija mjera, da je zabranjen promet svinja, upravo iz razloga što su nam najveći broj slučajeva koji se pojavljivao u Hrvatskoj tokom godine upravo vezan na promet svinja. Dakle, niko ne krivi te ljude, jednostavno nehotice iz neznanja se to događalo, tako da to je najznačajnija mjera u sve ono što smo ranije govorili, dakle, zabrana korištenja napoja, klanja na dvorištu i tako dalje. Dobro, treba se, dakle, pridržavati mjera, pa ćemo sve to vjerojatno privoditi kraju. Gospodine Paviću, što je SAPARD program uopće? Evo, mi često o tome govorimo, vjerujem da je bilo i znamo, zapravo smo informirali javnost, bilo je puno edukacije na tu temu, no bojim se, još uvijek ima onih koji možda Mi smatrali to potrebnim znati. Treba odmah prevesti možda kraticu SAPARD. SAPARD znači specijalni program za poljoprivredu i ruralni razvoj. Dakle, to je jedan fond Europske unije koji je prema svim zemljama pristupnicama bio otvoren, bio dostupan i koji je financirao, dakle, razvoj poljoprivrede i razvoj i unapređenje života u ruralnim prostorima. Dakle, njegova namjena je i dakle, želja Europske unije, sve zemlje kandidate koje ulaze u Europsku uniju, koje su pristupnice, učiniti njihovu poljoprivredu dodatno konkurentnijim, uvažavajući sve ono što države pojedinačno su radile i ulagale u poljoprivredu, tako da je taj SAPARD isto tako i Hrvatskoj bio dostupan. Isto tako treba reći da je sve ono što Europska unija donosi, odnosi se na plan od 7 godina. Kako se Hrvatska, nažalost, zahvaljujući svim tim, ili nažalost zbog tih prilika kakve su bile političke, uključila u taj SAPARD tek potkraj 2005. je zapravo dobila signal da se može početi pripremati. Tako je taj SAPARD, znači, vrlo kratko bio Hrvatskoj na raspolaganju i upravo iz te činjenice mi smo tražili da se on razvuče i na 2007. da tako kažem, to je odobreno i evo, on je, prvi natječaj je prošao, danas je otvoren drugi natječaj i vjerojatno će biti još jedan natječaj do kraja godine. Da, još ću malo analizirati zašto je zapravo tako malo bilo odaziva za prvi natječaj. Je li to doista ovi razlozi koji ste vi naveli ili možda evo netko i zakazao, možda je malo i nedovoljno zainteresirano samih poljoprivrednika? Pa gledajte, mi smo od prvog trenutka, dakle, kada smo dobili mogućnost, odnosno kada je naš plan prihvaćen, jer dakle, o SAPARD-u treba znati puno toga da bi neko mogao kritizirati ili hvaliti ili bilo što reći o SAPARD-u. Mi čim je naš plan prihvaćen, dakle, čim su naše 3 mjere prihvaćene, mi smo krenuli u edukaciju, upoznavanje potencijalnih korisnika. Ja ću reći da je zahvaljujući poljoprivredno-savjetodavnoj službi, lokalnim ispostavama Hrvatske gospodarske komore, obrtničke komore, djelatnika Ministarstva poljoprivrede,
kroz tečajeve za korištenje SAPARD-a prošlo preko 5000 ljudi samo pripremajući prvi natječaj. Uzmemo li u obzir da je došlo svega 51 prijava, onda možemo reći da je interes bio vrlo mali. Međutim, mi smo istog trenutka kada smo dakle, raspisali natječaj, negdje u polovici natječaja, mi smo već tad uspjeli ispregovarati to da će se SAPARD program prenijeti i na 2007. godinu i već smo tada možda na neki način dali signal da će on na neki način biti lakše ostvariv u 2007. zbog snižavanja određenih kriterija i možda i to dijelom razlog. Dakle, ja znam da je puno tvrtki se pripremalo, puno obiteljskih gospodarstava, a ipak se nisu prijavili na prvi natječaj. Jedan od razloga je što Ministarstvo poljoprivrede ima vrlo izdašan sustav financiranja i ulaganja u poljoprivredna gospodarstva putem modela investicijskih potpora kapitalnim ulaganjima. Dakle, puno naših poljoprivrednika koristi takav model financiranja. Dakle, jedno isključuje drugo, ako je netko... Tako je, dakle, vi ne možete kao obiteljsko gospodarstvo, kao tvrtka ili poljoprivrednik, ne možete imati određenu investiciju, a financirati je iz nacionalnih sredstava i iz sredstava EU, dakle, putem SAPARD-a. Jedan isključuje drugoga. Da. Moram vas još nešto pitati. Ljudi vole čuti te brojke opipljive. Mi znamo često reći kako novaca ima, ali nema projekata. Ako se ne varam, radi se o neka ukupno 33 milijuna eura. Tako je. Dakle, 25 milijuna eura je izravno iz Europske komisije od Europske unije, a mi još na to trebamo dodati, dakle, 25%, nešto oko 8 milijuna eura. Preračunato u kune 240 i nešto milijuna kuna. Dakle, uzmemo li obzir da je Hrvatska prošlu godinu u 2006. investirala 2 milijarde 412 milijuna, a SAPARD je svega 240. Dakle, da. Gledajući, dakle, uspoređujući s nacionalnim potporama, to je vrlo, vrlo mali, ali svaka sredstva koja su poklonjena su dobro došla. I evo, vidjet ćemo kroz drugi natječaj kako će teći njihova iskoristivost. Dobro, odmorite se malo, gospodine Bušiću, Vukovarsko-srijemska županija. Analizirat ćemo ipak kratko, dakle, taj prvi natječaj. Koliko je bilo zahtjeva s našeg područja? Evo, ja mogu reći, Leda je član dio SAPARD tima, koja je, čim je dobila prve naznake informacije da će se otvoriti taj prvi natječaj u krajem srpnja, da odmah se krenulo sa informacijom zajedno sa ministarstvom na terenu i SAPARD tim je formiran da pruži pomoć poduzetnicima i onu punu podršku koja im je neophodna zbog složenosti same procedure SAPARD. Što naši ljudi nisu pripremljeni, imali su druge vidove financiranja, tako da 11 puta smo, ono što se kaže, izašli na teren, pomagali, snimali situaciju i od tih 6 kandidata koji su, ajmo tako reći, bili prihvatljivi u tom prvom krugu, od njih je isfiltrirano 4 poduzetnika koji se smatralo da imaju šansu i da će proći na SAPARD natječaju. Od ta 4, evo moram o to ovdje spomenuti, poslane su 2 aplikacije za SAPARD program. Zašto? Iz jednostavnog razloga što... Ako mi dozvolite da kažem i te neke razloge koje smo mi očili na terenu i koji su nam jedno značajno iskustvo za ovaj drugi natječaj, su kao prvo izrada te projektne dokumentacije. To ona se pokazala kao najveći problem u pripremanju prijave za SAPARD program. Iz jednostavnog razloga što je uočili smo da što zbog neprofesionalnosti ili nepripreme projektanata, određenih projektanata, nije se uspjelo na vrijeme završiti cijeli taj proces. Druga stvar je prekratak rok zbog same administrative procedure potrebitih dokumenata koji su potrebni. Da, resni mi, tko može jednome gospodarstveniku, dakle poljoprivredniku, dati potporu u tom tehničkom smislu? Logično je da jedan nositelj obiteljskog gospodarstva ne može. Da, ili je on dužan zapravo apsolutno. Ovlaštenih sam platiti i ishodovati sve potrebne? Pa evo, baš u tu svrhu je i formiran SAPARD tim na našoj županiji koji se činjava sve relevante subjekte koji mogu mu pomoći u cjelokupnoj toj pripremi. To su evo, od savjetodavne službe, od ured upravnih odjela za poljoprivredu, gospodarstvo, kapitalno ulaganja, do ureda državne uprave za graditeljstvo i prostorno planiranje. Znači, i više inspektorica iz Ministarstva zaštite okoliša. Znači, svi su segmenti pokriveni koji su bili neophodni. Dakle, logistika je potrebna. Postoji, dobro. Više puta se informiralo proizvođača da se jave ili
na bilo koje mjesto da se javljaju, oni će biti kvalitetno prosljeđeni da se ta ekipira sva dokumentacija. Znači, s te strane je dosta dobro bilo odrađeno i popraćeno. Kažem, evo, postojali su ti neki, možemo ih nazvati i opravdanim razlozima, da se, čak i u neku ruku i možda nizak nivo tog poduzetništva ili možda čak i nedostatak značajnih velikih projekata koji bi mogli konkurirati takvom jednom zahtjevnom programu. Jel, evo, ko što je gospodin iz ministarstva rekao, ljudi su se kalkulirali, predivali za čak kapitalno ulaganja, ne razmišljajući o budućnosti, da u budućnosti njih čeka i SAPARD, i po ovom modelu SAPARD-a će kasnije doći IPARD i sve ono, svi europski fondovi. Koji... Dobro, vidjet ćemo primjer, gospodin Jozić nam je primjer. Gospodine Joziću, taj vaš zahtjev, kako je izgledao? Je to nekakav debeli materijal? Nije. U biti sve ono što je bilo potrebno nije bilo nedostupno, razumijete? I ako se timski radi, tu bi pohvalio recimo Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo graditeljstva i zaštite okoliša. To su zaista ljudi odradili u rekordnom vremenu, nije se čekalo ništa. Sve što sam trebao dobio sam isti dan i autom sam išao po to, vraćao na županiju i tako paralelno smo radili u tom timu, evo tako da ću kazati. Recite, koliko dugo se bavite peradarstvom i što konkretno sada prije, znači nego što ćete krenuti ovaj novi projekat, što imate u svome gospodarstvu? Pa prije 5 godina sam kupio farmu od veterinarske stanice u dogovoru sa Kokom iz Varaždina, oni su kupili kompletnu veterinarsku stanicu. I onda sam ja uzeo tu devastirane objekte od rata, investirali smo u to i onda sam za Koku radim, jel? I onda, zahvaljujući dobrim odnosima... Dakle, imate ugovore, imate tako poznatog kupca, to je dugoročno. Tako je, imamo sa Kokom ugovor, odnosi su na jako visokom nivou, recimo ovi poslovni, rezultati su izvanredni i onda sam dobio od njih ponudu da idemo u proširenje, jel? I onda smo krenuli sa tim sa tom papirologijom, kako bi kao... Što ste vi u tom projektu konkretno zatražili? Je li to izgradnja novog objekta, je li to opremanje, je li to novog kanala? Ja sam imao ove objekte uređene po kriterijima Koke. Znači, morao sam imati sve ono da zadovoljim uvjete koje su oni tražili. Znači, kompjuterska oprema unutra je to bilo sve napravito, jel? Međutim, imao sam jedan objekat stari koji sam trebao rušiti. I taj objekat sam rušio i na to mjesto gradim novi objekat. On je imao 12.000 u turnusu, a ovaj sad novi imaće 27.000. Znači, trebala je sva projektna dokumentacija, ja sam isto studiju zaštite okoliša i sve ovo ostalo što je trebalo ishoditi, to smo riješili. Koliko ste imali troškova popratnih? Je li to može neka brojka koja se zbraja? Jest, no, gledajte, znam da sam prošle godine 40.000 km s autom prešao. Samo to, je li tako? Tako je. Gledajte, ja sam morao raditi izmjenu prostornog plana i krajem veljače prošle godine sam podnio zahtjev za lokacijsku dozvolu. 2 dana posle toga su me zvali, kažu da mi moraju pisati odbijenicu, jer je na tom području stambena zona. I onda smo napravili jedan sastanak na nivou županije kod nas u uredu za prostorno planiranje, ured graditeljstva. Zvali smo Lipića u Osijek, koji je isti sad došao tu, načelnik općine, naš iz Orijovca je došao on i isti sad smo riješili da idemo u izmjenu prostornog plana. E, tu smo ostali do kraja 6. mjeseca. Ta zakonska regulativa, to ide sporo. A što se tiče ovog ostalog, ovih dokumenata, svi koji su potrebni da bi kandidirao za SAPARD program, to je sve normalno. Gledajte, morate imati uvjerenje od porezne uprave da ste čisti sa porezom. Ako ste čisti, nije problem. Knjigovodstvo mora biti uredno, ako je uredno, nema problema, razumijete? Je li bilo kakvih veze i vezice za ubrzanje svih tih postupaka? Tako je. Meni su rekli jedni posle... potpisa ugovora, jel, to je onda i televizija to popratila, kaže koliko sam dao novaca, kako bi rekao, birokraciji toj.
Ja kažem, tako je. Ne znam na koga su mislili. Dobro. Ja sam im rekao da sam popio 100 kava u tim institucijama dok sam čekao da mi potpiše rješenje. Evo, to je sve bilo. Dobro. E sad, ali vi ste plaćali kavu, jel? Ne, pardon. Ako je platim tu, onda sam platio u ministarstvu. Dobro, moramo malo znati. Dobro. Sam sam ti ovo kazati još. Najviše sam se bojao ministarstva poljoprivrede. Jer kroz priče ti poljoprivrednika... Oni su vam opasni tamo. Tako je, rekli su, kaže, tamo nećeš dobiti rješenje 90 dana i tako dalje. Međutim, ja sam to rješenje dobio, evo ja pozdravljam Pavića i zahvaljujem se. To je tako odrađivano, ne znam. Oni su po meni u Europi već 10 godina. Opa, dobro. Tako, da. I sad kad kažu nemoguće... Sada nema veze, da, nije nemoguće, nego je moguće. Nema problema nikako. Dobro, gospodine Mrkalj, evo, čućemo situaciju na području Slavonsko-Brodske, dakle, županije. Koliko je još, osim što je gospodin Jozić dobio, dakle, čiji je zahtjev prošao, koliko je još bilo zahtjeva? I na što su se odnosili općenito? Evo ovako, mi kad smo dobili informaciju da kreće SAPARD program, obišli smo sve općine naše županije da pokušamo naše poljoprivrednike malo educirati o SAPARD programu i animirati ih da se prijave na SAPARD program. To je isto dakle u svim županijama. Da. Druga stvar što nam se javila, ne znam da li će nekim poljoprivrednicima biti pravo kad ovo kažem, ali u većini slučajeva naši poljoprivrednici sebe još ne smatraju poduzetnicima. I ne djeluju kao poduzetnici. A to je činjenica, mislim, bilo je pravo ili ne? Ali normalno u Europi svaki poljoprivrednik sebe smatra poduzetnikom, prije svega. I nakon svih tih naših obilazaka, na svakom našem sastanku je bilo od 50 pa više ljudi, nama su se javili nekoliko osoba koje su, nakon što smo pokazali što sve od dokumentacije trebaju prikupci su odustali. Gospodin Jozić se nam javio i krenio u taj svoj program i gospodin Kolesarić isto tako. Njih dvojica su čvrsto odlučili da idu u taj program svoj i bitna stvar kod njih je bila ta što su oni odlučili da idu u program bilo SAPARD-a ili ne bilo SAPARD-a. Ako dobiju potporu od SAPARD-a, dobro je došla, ako ne dobiju potporu od SAPARD-a, oni idu dalje. Jer je to njihovo cilj.